Iznad mjesta, na podbrdu, 6 mladih svjedočilo je da su vidjeli Gospu. Dan poslije, 25. lipnja, govorili su o susretima i porukama mira, molitve i obraćanja. Od tada je malo mjesto u Hercegovini postalo jedno od najvećih marijanskih svetišta. Na 45. obljetnicu ukazanja službeno su potvrđene tisuće hodočasnika iz 34 zemlje svijeta. Svake lipanje ovdje sam već 20 godina. Ovo je moj raj gdje osjećam majčinu blizinu. Hodao sam 28 dana, prešao 1000 kilometara i vrlo sam sretan što sam ovdje. Ovdje je Majka Božja položila svoja stopala. Nastojim živjeti što bliže njezinim porukama. Vidim vjeru. Ljudi se penju na brdo, bolesni, pitam ih zašto. Kažu, oče, vjerujem. Čak i ako ne usliši molitve, ljudi vjeruju da će ih dolazak ovamo promijeniti. Međugorje mnogi nazivaju i najvećom ispovjedaonicom na svijetu. Ispovijed je zapravo najveće čudo Međugorja i tu se događa istinsko čudo, istinska preobrazba čovjeka. I nama svećenicima je to posebna milost kada vidimo čovjeka opterećena grijesima i nakon ispovjedi vidimo kako se i lice tog čovjeka mijenja, kako u njemu djeluje milost i kako evo, iz ispovjedovnice izlazi novi čovjek. Iako je pitanje autentičnosti ukazanja i dalje predmet crkvenog promišljanja, od odluke Vatikana da nema zapreka za dolazak vjernika, broj organiziranih hodočašća sve je veći. Mislim da Marija svakoga od nas poziva ovamo kako bi nas usmjerila na ono bitno. Često smo zbog užurbanog života i nastojanja da ostvarimo svoje snove i ciljeve, rastreseni i zaokupljeni mnogim stvarima. Marija nas želi vratiti najvažnijemu, putu prema svetosti. Taj put, baš u Međugorju, već 45 godina traže milijuni vjernika iz cijeloga svijeta. Idemo i uživo u Međugorje. Ilko, velika obljetnica, već smo vidjeli, privukla je u hercegovačko svetište doista veliki broj hodočasnika. Tako je, Đurice, Međugorje je svih ovih dana, osobito večeras kada se slavi središnje misno slavlje u povodu 45. obljetnice ukazanja Gospe u Međugorju. Međugorska pjesma, nadaleko poznata diljem svijeta, došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje. Večeras ovdje u Međugorju u krugu župne crkve Svetog Jakova dobija potpuno svoje značenje. Prema informacijama Informativnog centra Mir Međugorje, ovdje se večeras okupilo u pjesmi, molitvi, porukama mira oko 50 do 60 tisuća ljudi. To je rekao bi standardna brojka koja se događa posljednjih godina ovdje u Međugorju. Podovi Međugorja su zapravo vidljivi ne samo ovdje nego u cijelome svijetu. Mir, molitva, potraga za duhovnom obnovom, potraga za ozdravljenjem duhovnim i fizičkim. Poruke koje se odašilju odavde prema cijelom svijetu doprle su na neki način u svakom slučaju i do Svete stolice. Podsjetimo samo da je prije nekoliko godina Sveta stolica, odnosno pokojni Papa Franjo, imenovao posebnog apostolskog vizitatora za Međugorje, a prije 2 godine Sveta stolica je dodijelila status Međugorju nihil obstat, što znači da nema zapreke u organiziranju hodočašća i dolazaka ovdje u Međugorju. To je dodatno dodalo krila Međugorju kada je u pitanju dolazak hodočasnika iz dana i dana, iz godine u godinu. Sve ih je više, okupljaju se u molitvi, u postu, u traženju smisla, sve onome u ovome užurbanom svijetu gdje smisla se manje, rekao bi kako smo danas čuli jednoga hodočasnika, i to je ona duhovna okrpa koja vodi vjernike i hodočasnike dalje kroz život. Evo, svjedočimo danas, odnosno večeras ovdje u krugu Međugorske župne crkve mnoštvo sa svih strana svijeta, sa svih kontinenata, objedinjeno u molitvi i ta molitva stiže u sve kuteve svijeta. Dakle, jednom riječju, Međugorje ide, rekao bih, ne samo u turističkom, nego i u duhovnom smislu naprijed i tako će biti i sljedećih godina. Završena je